nova tema. Zašto Ameri uvijek već desetljećima govore kako su vanzemaljci možda jako opasni, kao predatori, samo love i ubijaju zemljane kako god uzbiju. Jer Ameri vode psihološke ratove već desetljećima. I sve vjeravaju da su vanzemaljci jako opasni, kao predatori, non stop love zemljane, ubijaju ih u svojim igrama. Imaju neke igre lova kao hunting, prvo ciljaju zemljane, onda ih maltretiraju, onda ih love, pa ih zarobljavaju, pa slično. Znači, Ameri već dugo vode psihološke ratove. Sve te propagande o vanzemaljcima očito su povezane s Amerikom. Koji predatorima propaganda kako su u Los Angelesu vladali jako okrutni vanzemaljci u San Francisku, koji su bili tamo desetljećima, isto jako okrutna vrsta ubojica. A ima teorija kako u Los Angelesu i San Francisku su se održavali vremenski pokusi putovanja kroz vrijeme, pokusi otvaranja drugih svjetova. Neka teorija kako je postao laboratorij u San Francisku i u Los Angelesu gdje se mogla otvoriti druga dimenzija i preći u drugi svijet koji postoji paralelno s našim. A ima teorija kako je tamo vladala vanzemaljska vrsta desetljećima, sad ne znam da u San Francisku i Los Angelesu, ali tamo negdje. Osim toga, kad god Ameri otkriju vanzemaljce, uvijek šalju samo smrtonosne snage, što piše u filmovima. Ako gdje otkriju vanzemaljce, šalju smrtonosne snage da ih ubiju. Menutra su vanzemaljci jako loši i jako opasni. Sad ne znam otkud im to mišljenje. Ne znam da li ih ono poznaju. Može bi da se oni međusobno poznaju, pa nikako ne vole jedni druge. Osim toga, Ameri bi rekli da bi vanzemaljci trebali biti opasniji od bilo kojeg čovjeka na zemlji. Jer kao prvo žive u svemiru, kao drugo tam ne može živjeti nijedan čovjek, a vanzemaljci su nekako preživjeli. Kao drugo, vanzemaljce kao niko nikad nije vidio, a ljudi non stop viđaju jedni drugi. Kao treće, vanzemaljci su čak i osumnjičeni za ubojstvo u cijelom svijetu, a niko nikad ih nije vidio. Niko nikad nije kao ni zarobio ni uhvatio nijednog vanzemaljca. Kao četvrto, vanzemaljci su predatori koji nevidljivi ubijaju ljudsku vrstu i niko to ne primijeti. Znači, sve skupa Ameri zaključe da su vanzemaljci jako opasna stvorenja koja nemaju baš puno obzira prema nikom. Ali ja mislim da su Ameri možda izmislili vanzemaljce, jer nisam ih nikad vidio. Vidio sam leteće tanjure, vidio sam sve svašta na YouTubeu, internetu, ali vanzemaljce predstavljaju kao da su mali gologuzi. Neki goli patuljci koji goli šetaju po svijetu. A takvoj predodžbi ne možete vjerovati, nego skrivaju da su vanzemaljci možda nešto puno groznije nego što su goli patuljci. Skrivaju da su vanzemaljci od kad se rode do smrti ratnici, da su tako brzi ko svjetlo, da ih ništa ne može zaustaviti, da su jako agresivni ubojice, da su vrhunski trenirani ratnici, da su nešto ko što nije s ovog svijeta. Ne skrivaju da nikako nisu mali patunci koji su goli, nego da su puno veći i jači.